Sljedeći pokus zove se dobivanje i dokazivanje svojstva vodika. U pokusu ćemo različitim metalima i klorovodičnom kiselinom proizvesti vodik. Metali koje ćemo koristiti su cink i magnezij. U epruvetama se nalazi jednaka količina klorovodične kiseline. U prvu epruvetu bacujemo nekoliko granula cinka. Primjećujemo burnu reakciju i oslobađaju se mjehurići plina vodika. Uzimam goruću treščicu i približavam je otvoru epruvete. Čujemo prasak zbog smjese koja se nalazila u epruveti. To je smjesa plina vodika i zraka. Ta smjesa je eksplozivna i zove se plin praskavac. U drugoj epruveti nalazi se klorovodična kiselina u koju ću ubaciti magnezijevu vrpcu. Primjećujemo burnu reakciju te nastaju mjehurići plina vodika. Epruvetu zatvaram čepom kroz koji prolazi staklena cjevčica. Plin koji izlazi kroz cjevčicu zapalit ću. Vodik je lako zapaljiv plin te primjećujemo da gori svjetlim plamenom. Ako oba dvije epruvete dotaknemo, primjećujemo da se sustav zagrijao te da je riječ o egzotermnoj kemijskoj promjeni.